Suradnja ide sa školskom knjigom koja zaista je primjerna i evo da imamo večeras veliku čast povodom mjeseca hrvatske knjige da ugostimo ponovo našega Zadrana, gospodina Ivana Aralicu. Dobrodošli. Naravno, dobrodošli od doma. Mislim, on je došao opet u Zadar. Dakle, naš hrvatski klasik, akademik. Ja mislim da bi se i gospodin Ivan uvrijedio kad bi ja sad ovdje predstavljao njegov životopis. Toliko je toga poznato. A večeras ćemo naravno sigurno doznati još mnogo šta. A ko zna, možda mi brat ne zna ništa ko sam. Onda doktor šta. Lijepo. Mnogi misle da nisi još Zadran. Nikad se Zadran nisi. Tako je. Sjajno, ovo mi se već sviđa, od početak izvanredan. No, možemo nastaviti još i kasnije u ovom stilu. Naravno, uz gospodina Aralicu svakako moram ovdje pozdraviti u ime školske knjige, dakle, gospođu Miroslavu Vučić, koja je urednica, naravno, i ove zadnje knjige i mnogih knjiga, školske knjige, kad bih nabrajali, teško je mogu nabrajati, i ujedno suradnica odjela vanjskih znanosti u Završu. Evo, dobrodošli Miroslava. Mjesec hrvatske knjige ove godine je uzeo za temu aktivno starenje i međugeneracijska solidarnost. Evo, aktivno starenje, možda najbolji primjer upravo da nam Ivan večeras svojim aktivnim starenjem pokaže da sa aktivnošću da starenje može i zaustaviti. Pa evo, to je sigurno jedno izvanredno poklapanje što se tiče te strane. Ovih dana od 15.10. do 15.11. odvija se oko 2000 različitih programa u sklopu mjeseca hrvatske knjige u cijeloj Hrvatskoj u nešto oko 250 različitih knjižnica, narodnih knjižnica i drugih ustanova. Pa evo jedna od tih aktivnosti je i ovo. Ja ne bih ovom prilikom nešto više govorio, prepustio bi, evo Miroslav, izvolite vi voditi, vi sve ispred sebe imate mikrofon, a mi ćemo slušati i gledati, na kraju vrlo rado razgovarati i pitati, upravo ovako kako smo započeli Jakove. Ja? Evo, hvala lijepa i dobar početak. Hvala vam lijepa. A mogu ja odmah? Molim vas. Doma sam se. Ne, mislim, najprvo moram položiti tekst, ja sam li toliko ostario da ne mogu nastaviti ovu književnu večer ili sam još uvijek u stanju da je nastavim. Pa kad je gospodin upravitelj upitao kako je to sa starenjem, pa moram reći da se što se moga starenja tiče, zbiva nešto čudno. Ja to nisam očekivao. Ja uopće ne osjećam da starim. Ja moram racionalno sebe uvjeriti da sam star. Ja sad kad bi me kad bi neka potreba bila, ja bi sada potrčao i optrčao cijelu ovu biblioteku, kao što bi se dogodilo, recimo, prekjuče jedan je prijatelj ispravio predsjednika Akademije Hrvatske znanosti i umjetnosti Kustić. Išli smo iz hotela i kad je došao hotel, ja sam od njega potrčao jedno 100 metara, a on za mnom viče, profesore, ne trčite, nije za vas trčanje. Dakle, i ja onda mislim, pa on je doktor, i to veliki doktor, moram stati jer sam star. Dakle, nemam osjećanja, moram sebe racionalno uvjeriti star sam. Ja se ne bi složila sa Ivanom da je... Ja se ne bih složila sa Ivanom da je star, on je možda samo rođen malo prije nas. To ne govorim zato što sam urednica Ivanovih knjiga, nego imam i dokaze neke za to. Život nastavljen sjenama, roman od preko 1000 kartica, među najopsežnijim romanima napisanim u zadnjih 30 godina, Ivan je napisao prije nekoliko godina. Prošle godine je napisao roman Kepec, kojeg ćemo danas, malo ćemo se danas razgovarati o Kepecu, koji je objavljen u drugom kolu dijela Ivana Aralica u školskoj knjizi. Zašto ta dva romana ističem? Ne zato što je Ivan u vrlo ozbiljnim, dakle zrelim, finim, zlatnim godinama napisao puno stranica. Svako može napisati puno stranica ako se disciplinira da svaki dan sjedi i napiše 3 ili 5 stranica.
Ne, nego zato što je napisao vrlo složene romanesne strukture, nekoliko pripovjedačkih tehnika koje je koristio u svojim ovim romanima i Život naseljen sjenama i Kepecu. Mnoštvo likova koje je isprofilirao u zapravo najboljoj maniri realističkih pripovjedača, dakle vrlo složene profile likova dao, ispričao zanimljive priče. To ne može svatko, jel? Neću reći da Ivan nije to radio ni u svojim ranijim romanima u kojima smo se zaljubljivali. Ivanove romane čitam gotovo cijeli život, od gimnazije, kao običan čitatelj, pa onda kao student književnosti, pa književni kritičar, pa onda sada kao urednica. I čitam ih naravno na različite načine. Beskreno sam zapravo sretna što je Ivan sa svojim knjigama došao u školsku knjigu, što smo mogli pokrenuti njegova djela. Riječ je, pitali su me već prije promocije, ali riječ je o sabranim djelima. Pa i je i nije. Mi smo ih naslovili djela Ivana Aralice zbog toga što u taj cijeli ciklus se ubrajaju samo književno-umjetnička Ivanova djela. Dakle, nećemo objavljivati njegove pedagoške eseje, članke koje je pisao dok je radio na školi, dok je radio u gimnaziji. Nećemo objavljivati njegove političke zapise, eseje, nekakve analize. Dakle, samo ono što ga čini umjetnikom, što ga čini piscem. Dakle, i jesu i nisu sabrana djela kada govorimo o tome što je radio u književnosti. Za sada imamo 2 kola, 11 knjiga. Grafički zavod Hrvatske neumorno tiska 3. kolo Ivanovih djela od 6 knjiga koje će biti promovirane na Interliberu, dakle za manje od mjesec dana. U pripremi je već 4. kolo za sljedeću godinu. Mi se nadamo da ćemo u 6 kola, dakle za 3 godine, uspjeti završiti sve Ivanove knjige. S tim što Ivan ima obavezu da za svako kolo napiše jedan novi roman, jedan novi rukopis. Prema tome, aktivno starenje je na snazi. Toliko o temi aktivnog starenja. Mnogi me pitaju zašto je Ivan Aralica u školskoj knjizi i pitanje je vjerojatno na mjestu jer svi koji poznaju program školske knjige onda znaju da zapravo radimo kanonska djela hrvatske i svjetske književnosti. Uglavnom je riječ o autorima koji više nisu s nama. Prvi puta radimo nešto što ima ambiciju zaokružiti opus jednog autora koji je još živ. Ne možemo zaokružiti nešto što je još uvijek u nastajanju. To je jedna razina toga upita zašto je Ivan Aralica. Druga razina je upita zašto je Ivan Aralica koji stalno nešto muti vodu, stalno nešto nekom zamjera, piše, čačka po stvarima o kojima ne treba čačkati i tako dalje, stalno diže prašinu. Ja često pitam Ivane, zašto vi stalno dižete prašinu i mutite vodu? On meni kaže mira. Ja samo pišem priče. I to je to. Dakle, pa neću vas da reći da se za dobrim konjem praši, pa da se izjednači sa konjem. Naravno. Ono što smo pokušali u ovim knjigama, ako ste ih imali priliku do sada malo prelistati, onda ste sigurno vidjeli nekakve razlike u dosadašnjim izdanjima Ivanovih romana i ovih objavljenih u djelima. O Ivanovim knjigama, Ivanovim romanima se od početka, od one prve nagrade Đalskog pa sve do Kepeca, piše zapravo po novinama, po časopisnoj periodici, televizijama, radijima, govori se o radijima, uvijek iz jedne strastvene pozicije, uvijek iz pozicije zapravo dnevne politike i dnevnog političkog govora. U socijalizmu je bio hrvatski nacionalist, pa smo mu to zamjerali. 90-ih smo mu zamjerali što je bio najdraži predsjednikov pisac i jedan od najodanijih zapravo suradnika. Nakon predsjednikove smrti smo mu zamjerali što je vrlo hrabro zapravo secirao društvenu zbilju nakon 2000. godine koja se dogodila u Hrvatskoj. U Kepecu, kada je napisao Kepec, onda su mu rekli dobro, sada on piše o nekakvim malverzacijama koje su se događale u komunističkom svijetu nakon 1945. kada su došli novi čuvari tekovine revolucije i pokušali napraviti neko drugo društveno uređenje. Zašto ne piše o pljačkama koje su se dogodile u zadnjih 10 godina u Hrvatskoj? Dakle, stalno se govori iz nekog dnevno-političkog govora.
Ja kad sam pripremala ovo kolo, onda sam htjela pozvati na suradnju neke autore koji su puno pisali o Aralici i shvatila sam da ne mogu ih pozvati na suradnju iz razloga jer su njihovi tekstovi neupotrebljivi u onome što nazivamo književnom znanošću. Zato sam pozvala u pomoć i na suradnju mlade znanstvenike iz Instituta za književnosti, sa Filozofskog fakulteta, Leksikografskog zavoda, dakle mlade doktore znanosti, potpuno neopterećene nikakvim političkim modelima, ni prije 90-ih, ni za 90-ih, ni poslije 90-ih, koji Araličine knjige čitaju post festum. To su ljudi vrlo mladi, od 35. negdje do 45. godine starosti, koji Aralicu čitaju isključivo kao književni tekst. I u svjetlu književne znanosti valoriziraju Araličino djelo, smještaju ga u određene poetike, smještaju ga unutar korpusa novije hrvatske književnosti, novopovijesnog romana i daju jednu zapravo novu priču, novu sliku o Ivanu Aralici. I tek kad se čitaju ovi tekstovi i kad se oslobodite onih svih priča koje smo slušali, koje smo morali slušati o Aralici, onda vidite kako zapravo velikoga pisca imamo u svojoj sredini. Da je slučajno rođena nekakvom sretnijem meridijanu, nekakvoj sretnjoj zemlji, u sretnjoj kulturi, Aralica bi bio slavljen kao Shakespeare, kao Jane Austen, kao nekakav veliki klasik. Ja ga rado nazivam zapravo klasikom hrvatske književnosti i ako ova djela učinjena na ovaj način, dakle sa tim esejima koji su književno-znanstveni, sa velikim rječnicima, manje poznatih, nepoznatih riječi koje Aralica unosi u svoje književne tekstove, ja ću biti beskrajno sretna jer mislim da su onda svoja djela, da su djela Ivana Aralice u školskoj knjizi zapravo ispunila svoju misiju. Idemo ga čitati kao književnika, idemo ga čitati kao velikog pisca koji nam ima nešto reći i to o njegove možda najdražoj temi, odnos pojedinca i vlasti. Bez obzira koju knjigu Ivanovu otvorite, je li riječ o Morlačkoj tetralogiji ili o Kepecu ili o Fukari, Ambri, carskim kočijama, vi stalno imate jednu temu, obsesivnu temu kojom se Ivan obsesivno bavi već skoro pola stoljeća, a to je kako vlast funkcionira, dakle mehanizmi vlasti i odnos pojedinca prema toj vlasti i kako taj stroj melje zapravo tog pojedinca. Koliko je, Ivane, zapravo politika, odnosno ta tema, literarna tema, koliko je utjecala na vaš osobni život, a koliko je vaš osobni život i odnos prema politici utjecao na izbor te jedne teme o kojoj neumorno pišete? Mislim, kad sam odlučio, kad su me oni pozvali, kad su izrazili spremnost, onda sam ja stupio u pregovore, uvijek je to bio tandem Miroslava i Žužul. Vlasnik školske knjige i ona kao urednica. Moram reći da to dogovaranje oko ovih dijela, kako će ona biti, nisu baš bila onako pravolinijska. Nisu nailazila ni na neke velike krivine i potrese, ali imali smo duge razgovore šta će to biti. Kad počinjete jedno djelo, kad započinjete tako krupnu stvar, kao izdavanje svega što sam ispripovijedao, onda zapravo koliko god pripremali se da to ispadne najbolje, vi ne možete pogoditi točno taj ishod njegov. Nakon ova tri, sada ide treće kolo, moram reći da mi je najveće zadovoljstvo, evo upravo ovo što je Miroslava rekla, da ponovo vrednovanje tih mojih dijela od jedne mlade garniture znanstvenika, a već ih ima 10-ak, i bit će ih još uključeno, sigurno još toliko. Sve su to ljudi koji danas vode katedre hrvatske književnosti i rade u institutima, da me upravo to ispunjava radošću što smo išli na takav jedan projekt. A ispunjava zato što oni luče ona politička
proživljavanja, moja doživljavanja koja sam imao, od zapravo toga književnog dijela, ono što je Miroslava rekla. Nekada mi je, jer sam i sam opterećen tom politikom koja me pratila od početka, pa sve do današnjeg dana nije me i pustila, nekad mi je žao što je naturan tim mladim ljudima, ali vidim da oni zapravo ne daju se fascinirati tom činjenicom da politika ima nekakav sud o meni, ako taj sud ne proilazi iz ovoga književnog dijela. Do sada, upravo mi je to najdraže od svega ovoga projekta. Ja sam sada, Mira, pročitao i za ovo treće kolo, a vi znate da je bio naš dogovor da ja ne participiram ni u izboru kritičara, niti u vrednovanju njihova rada i da njihov rad pročitam tek kad bude tiskan u knjizi, jer nisam htio ničim da sudjelujem u tome. Jer znao sam koliko je to osjetljivo, jer o meni je napisano, a mogu reći šta brdo tih članaka i svega, i onda sam pustio ljude neka to sami radi. Ali bio sam radoznao, a i ona je zapravo kriva, što mi ona ovoga ljeta, što do sada nije činila, za treće kolo poslala je i radove tih kritičara, nešto od onih koji sam već upoznao, nešto od novih. I moram reći da sam sve zadovoljniji kako oni, potpuno lišeni te dimenzije političke, vrednuju ta djela kao čisto književna djela. Radi se, znate, o mladim ljudima koji su se formirali kroz ovih 20 godina i za koje je ono što se zbivalo 71. lanjski snijegu, ma kakvi lanjski, Bog zna koje godine. I oni ne nasjedaju ako im neko nudi jedan tekst koji je moja jedina vrijednost, što je on recimo dizao prašinu 71. godine. Oni vrednuju tekst koji sada vredi toliko i toliko. Eto, to mi je recimo najveće zadovoljstvo iz ovoga što radim. A sada što se tiče ovoga, također o politici, da li koliko mi je ona koristila, koliko nije. Moram reći da tu, to sam i sinoć rekao, to recimo gledam u dva sloja. Jedan je sloj što cijela moja biografija, ona je mimo moje volje ispolitizirana. Kako neće biti ispolitizirana kada dijete od 13,5 godina daje u pušku i pošalju ga u partizane? Pa šta on zna? Dakle, ja sam bio determiniran samim tim političkim zbivanjima da sudjelujem u tom pokretu komunističkom. S druge strane, isto tako determinacija koja čita Sunce i neke druge moje tekstove ili Život nastaje sve, vidio da sam ja prije toga imao kršćansko obrazovanje kao sva seljačka djeca. Možda nešto više od druge neke djece i tako, ali uglavnom to. I razumijem se da je tu u formativnoj fazi kod djeteta od 13,5-14 godina došlo do jedne čudne simbioze koja se nikako nije mogla sliti. Tu je mogla biti vrlo različita deformacija. Ja o toj deformaciji pričam u Kepecu na jedan drugi način. A kod mene je ona neprekidno stvorila permanentno konfliktno stanje. Jer ono što sam ja primio do 13 godina nije se nikako slagalo s onim u što sam ja ušao 13,5-14 godina. I tako ja onda proživljavam cijeli život unutar toga lijevog pogleda da nadrapam, pa ponovo se osvijestim, pa nadrapam, pa ponovo se osvijestim i tako da. Tek recimo sad, kad na kraju života mogu to uobličiti u jedan teoretski tekst.
I ovoga sam ljeta, a iako sam to napisao pred 3 godine, na onim silnim vrućinama dovršio taj tekst koji se zove Mentalni komunist. Ja mislim ovdje pročitao ga samo moj brat i Mira, koliko znam, ali ona to krije, pa ne znam dok je došla. On neće biti tiskan u ovome mojim dijelima, jer tu će biti samo tiskan proza, ali bit će tiskan u nekom drugom izdanju, bit će u kojem, ali ja sam tek sada tu bio u stanju da kažem s čim sam ja našao u konfliktu. Ja sam našao u konfliktu sa mentalnim komunizmom, koji nažalost još uvijek živi i traje, iako je komunizam kao društveni sistem propao. Eto, ali što se tiče ovoga drugoga sloja, činjenica jest da recimo kad se u novinama zavrti neka priča o nečemu, da to diže tenziju interesa. I onda imaš čitaoca koji je onako natjeran s tom hajkom kao krdo i uzima tu knjigu. To je, ali, pazite ovo, ne možete čitaoca tako 30 puta prevariti. Ako je on izazvan tom hajkom političkom u novinama, uzeo jednu knjigu, pa mu se ta knjiga nije svidjela, a nećeš ti njega i drugi put na isti tako način. A ja se sada uzdam u Boga kad smo došli do ovdje, da sam ja svaki puta ponudio tekst koji je taj interes opravdao. Jer vam, naravno, u toj priči 80-ih pišete moračku tetralogiju, dobivate nagrade, prva priznanja, Jugoslavija se ruši, zvecka oružja, znamo da će se nešto dogoditi, živimo nekakav dekadentni socijalizam. Intelektualna ljevica zapravo vrlo pozitivno, afirmativno piše o vašim romanima. 90-ih pišete neke druge stvari. Predsjednikov ste omiljeni pisac, čiju on knjigu drži na natkasu, opet vam malo politika pomaže. Ali vi imate sreće, vi dobro pišete, vas priče nekako pronađu, jel? Ali mislite li ipak da je politika malo onako marketinški dodala ulje na vatru što se tiče interesa za vaše knjige? Ova djela koja mi sad radimo u školskoj knjizi nisu jedina djela koja Ivan ima. Bilo je izabranih djela, ovakvih djela, onakvih. Vi ste konstantno prisutni na tržištu. Nije toliko prisutan ni Krleža, ni Zagorka nije tako prisutan na tržištu kao vi. Je li politika ipak barem malo pomogla? Pa ja sam u jedan mah, znate i to tamo pred 90. godine, otprilike 70. i 80. godine, jer sam pišući ne otvoreno, nego pišući parabole, pišući priče sa porukom, što je ležalo u mom kršćanskom obrazovanju. Jer to je rukopis Svetog pisma ili prilika koje se upotrebljavaju u propovijedima. Čime sam ja inficiran u mladosti, čemu od početka se vidi trag u mojim knjigama. Ja sam onda mislio zašto ne bi upotrebio jednu takvu paraboličnu priču da bi izražavao ono što mislim u stvarnosti. I kritičare koji su bili komunistički orijentirani, imali su mentalitet komunistički i danas su tu i danas se takvi kao takvi legitimiraju. Ja sam na neki način prevario jer oni su prihvaćali parabolu kao parabolu, ali nisu prihvaćali ono što ona u sebi nosi. Recimo da konkretno da gledatelji znaju o čemu se radi. Jer Visković je mene glorificirao, podržavao, pa i uređivao bio na vašem mjestu prvi moji sabrani dijela 8 tomova i predgovor je napisao. I on je inače kratke pameti. Izrazno kratke pameti. I nije bilo baš teško njega prevariti, ali on je u toj
on u toj paraboli nije vidio. Pa on nije nikada prisustvovao u misi, pa nije nikada vidio, recimo, svetopisansko čitanje koje je zapravo uvijek parabol. I onda je on mislio, vidio, ovo je dobar književni tekst i ograničio ga samo na njegovu književnu vrijednost. Ja sam zadnji puta, recimo, na misi slušao jedan odlomak, sad ovi koji ide u crkvu znaju o čemu se radi, pa onda kad je završilo, rekao sam mojoj ružici, Bože, kako je ovo literarno dobro. Kako je ovo literarno dobro. Da. Isus propovjeda o tome kako steći kraljevstvo nebesko. Mislim, to je takva jedna parabola da sa literarne strane, nije nikad ništa nam bolje napisano. I on je time bio fasciniran. Kad je on pročitao, recimo, neke moje otvorene radove, to što ste vi sada čitali, Majka Marija, onda su mi prekinuli. Jer on je onda otkrio. Ja sam otkrio brate, onda je on otkrio, onda više nije bilo nikakve dileme, onda mu se to učinilo, pa je poslije napisao, šta ja sad, nakon ovo 90. godine, on jedan puta kao vraćam se u crkvu, pa idem Tuđmanu, pa ja sam onda odgovorio jednom odgovoru, čekaj, pa zar ti nisi vidio da u mojim tekstovima vrvi od svećenika, od biskupa, od redovnika, kao intelektualac? Pa zar ti misliš da sam ja iz njih kao mataul pravio lakrdiju? Ja to nisam nikad radio. To je meni potpuno strah. Prema tome, ako ti mene nisi mogao pročitati u onoj fazi, to se zapravo krije ti. I u tome je taj bio na neki način uspjeh tih mojih parabola. Kad je u vrijeme tih postalo otvoreno, ja sam jednostavno osjetio da ja ne moram upotrebljavati parabolu vađenu iz povijesti, vađenu iz Svetog pisma, vađenu iz nego da ja mogu upotrebiti priču koju sam doživio, hajde recimo pričam kod Andre i Fukare, koji sam doživio u svakodnevnom životu. I onda su se ovi isti, koji su dali se prije prevariti, odnaku rekli, on se promijenio, on je sada drugčiji. No nisam, brate, drugčiji. Ostao sam isti, ali s tobom se nešto promijenilo. Dobro, ipak ste malo promijenili model pripovjedanja, koji sada zapravo ne skrivate. Pa čujte, pa neću sada pričati, recimo ako je suvremena proza, ja ću uzeti jezik novinarstva, a neću uzeti jezik Biblije i Tacita. Sigurno, ali gledajte recimo kod Kepeca, dakle, najnoviji roman Ivana Aralice, premda nije najnoviji u nastajanju, je najnoviji i Kaput i suknja, ni retka još nisam dobila na čitanje, ali prva ruka je gotova, to ćemo dogodine promovirati, pa ćemo Kepeca zvati još jedno vrijeme najnovijim romanom. Riječ je o 45. Dakle, partizani su dobili rat, treba stvoriti novo društvo koje će biti čišće, bijelje, pravednije od svih ostalih sistema. Prvu stvar koju nova vlast napravi, zapravo procjeni da im je strašno važna umjetnost. Žele razvijati umjetnost i po nekakvim svojim određenim kriterijima procjenjuju kakva umjetnost novoj državi treba i zaključe da im cirkuska umjetnost nikako ne treba, jer to čuvarima tekovina revolucije nekako ne ide na račun i jednim političkim dekretom odluče zatvoriti sve cirkuse u zemlji. Zahvaljujući tome, Janoš Liliput, cirkuski zabavljač, bacač šešena, ostaje bez posla. Kud je ostao bez posla, još je i ima jednu nevolju da je oni patuljak po rastu i nema baš nekakvih velikih mogućnosti pronaći si novi posao. I nekako ga život u toj velikoj nevolji nanese na Baru Klepetana. Bare Klepetan je
izišao iz rata na pobjedničkoj strani. Inače je bivši sjemeništarac kojeg su najurili sa školovanja, pokrao je vlastitoga oca. Zadnje od zadnjeg, sad na kace je izvučen, međutim za vrijeme rata je znao nekako doći na pravu stranu, izabrati pobjedničku stranu i želi zapravo sebi sagraditi komunistički mali raj, želi negdje u Zapiti, u nekakvom zaseoku zapravo osnovati partijsku ćeliju. I zato mu treba naš cirkuski zabavljač Janoš Liliput. To je vrlo opsežan roman, vrlo složene strukture, koji bez ijedne parabole progovara zapravo o mračnom vremenu 50. godina nakon svršetka Drugog svjetskog rata, kada smo imali novog kralja u liku Josipa Broza, kada je svijet bio potpuno crno-bijeli. Roman ima i dvije vrlo zanimljive ljubavne priče, naravno utkane u cijelo ovo događanje, međutim strašno je duhovit. Ja se nikada nisam naglo smijala dok sam čitala Ivanove romane, uglavnom sam šmrcala i plakala. Prvi put sam se smijala, naglo sam se smijala dok sam čitala, iako priča nije zapravo smiješna, samo su duhovite neke stvari, jer generacija koja to poraće pamti samo kao povijesnu činjenicu iz udžbenika povijesti koji su pisani u doba socijalizma, zapravo o tom vremenu misli i gleda to vrijeme gotovo kao kroz ružičaste naočale. Ivan je skinuo koprene sa tih naočala i ponudio jednu surovu priču. Kako je nastao Kepec i koliko je godina Kepec nastajao? I zašto Kepec sada? Mogu vas nešto pitati što se tiče toga humora. Vi ste počeli čitati Mentalni komunist i onda ste mi rekli da ste se grohotom smijali. A ja sam rekao, pa šta ste se smijeli? Pa to je teoretski tekst. Ne, kaže, to je jako smiješno. Onda sam ja rekao da urednik koji će to jedan drugi objaviti, da me je začudio kad je to pročitao, bio je vrlo zadovoljan, ali rekao, pa čuje, to je vrlo šaljivo. Ja sam se gušio smijeha. Znate zbog čega je šaljivo? Mi nismo, ni vaš urednik koji je to čitao, ni ja, ni većina današnje publike nije participirala u ovom vremenu. Nama je vrijeme Kepeca, isto kao i vrijeme Duša Robova. To je povijesna činjenica. Nama je to povijesna činjenica. Ja sam se gušila od smijeha, recimo na podatak, reći ću vam nešto. Pa 45. Dakle, nešto što se zove Jugoslavija je razrušena. Ima 5% ljudi obrazovanog stanovništva pismenog, ostali su nepismeni. Kako se drug Tito bavi fotografijom, Josip Broz se bavi fotografijom, ja ću vam sad ispričati šta je meni smiješno u tom romanu. Vama to neće smetati da budete čitali ovaj roman na svoj način. Taj naš Janoš Liliput, dakle, ostaje bez posla. Jedino što zna u životu raditi je bacati šešene. Šešeni su noževi, vrlo tanke oštrice, koji on ih baca na pozornici i njime okružuje tijelo žive žene. Jedino što u životu zna raditi. I sad ovi ukinuli cirkuse, šta sad čekao sto bez posla. I hoda Zagrebom i sretne svog prijatelja, koji je isto bio cirkuski zabavljač, on je nekako malo spretniji, fletniji od njega i on kaže, pa ja sam se snašao, pa veli kako sam se snašao, pa veli ja sam se uključio u foto i kino amaterski klub. Vjerujem da mi razvijamo fotografiju, jer je sad fotografija silno važna. Jedan od najvećih amatera među nama je drug Tito. I dakle, vi u svakoj rečenici ovako imate nekakvu bodljiku, imate nekakav kaktus koji vas grize. I sad, kad vi priču o 45. pričanu kao da ju doživljavate danas, šta jedu, kako se odjevaju, kako fotografiraju, odluče, naravno pokrenut biznis njih dvojica, hodaju po kućama i traže fotografije, recimo rođaka, sinova, djedova, koji su bili, ne znam, ustaškim uniformama, četničkim uniformama i tako. Male fotografije koje onda oni mogu povećati i zapravo retuširati i od njih napraviti partizanske vođe, partizanske moćnike, neke druge ljude. To kako Ivan o tome piše, kako on to pripovjeda. Kao prvo, vi ste tamo u tom njihovom fotoateljeu, vi ste tamo u tom njihovom zaseoku u kojem se sve događa.
priča sa crvenom, dakle nekakve moralne ženske okomice koje ne postoje. To je jednostavno duhovito i nema nikakve veze sa pričom o socijalizmu koji smo mi participirali kroz udžbenike povijesti, onako kako smo mi učili. Drug Tito postaje sad nešto drugo. Nismo mi sad generacija rođena 60-ih pa do 70-ih, nismo dugo, naime, po godinama nismo dugo participirali socijalizam da smo mogli raditi, da smo mogli biti, ne znam, članovi komunista, da smo mogli nastradati 71. Naprosto smo imali 6-7 godina onda pa nas nitko nije dirao, jel? Dakle, ovo je jedna potpuno druga paralelna priča, paralelni svemir, je naprosto duhovit. A mentalno komunista ja čitam svome ocu naglas. Ja čitam svom ocu naglas mentalno komunista. Moj otac je 38. godište, dakle nešto je mlađi od vas. Mi se zajedno gušimo od smijeha. Evo, mi se zajedno gušimo od smijeha dok to čitam. Ono što je doista bila moja intencija, nije bio forsiranje humora. Mene je Mira upitala kakva je geneza toga romana. Jer govorimo sada o Kepecu. Ne, mene više zanima zašto je napisan sada, ne prije 20 godina, recimo. Da, evo ovako. Ja sam negdje u 65. godini našao u Večernjaku jedan dopis iz Mađarske u kojemu jedan naš novinar priča o jednoj čudnoj sudbini jednog mađarskog Kepeca, 66. 7. godine. I ja sam to stavio u fasciklu i od tada je formirana fascikla Kepec. Kako su prolazila desetljeća, ja sam neprekidno, što je pripadalo tom sadržaju, toj priči ulagao u taj fascikl. Za 40 godina skupilo se toga podosta. Ako sada mislite da sam ja to napisao za 3 godine, onda doista bi morali glorificirati starost. Ali kako sam ja to pisao već 40 godina, onda tu moramo biti skromni. Pored onoga, gospodinu upravitelju, što sam rekao na početku. Ipak je tu mladost odradila. I ja sam, kupeći te elemente, možda zato što je ta početna, inicijalna sudbina toga malog Kepeca bila smiješna. Onda sam ja kupio te smiješne elemente i pridodavao sam tu tome pa i to Tito i fotografije i tako dalje. Ono što mogu sada reći, to može biti danas koliko god hoćeš smiješno. I smiješna je i cijela ta priča o Kepecu, šta je on napravi i kako se afirmira. Ali to je u srcu. Neću nikako. Pa ne. Pa ipak to mora se čitati, ne? Ali to je slika komunizma. Komunizam je iz temelja bio laž. I kad vi danas tu laž, bez obzira na to koliko smo mi participirali u tome, to gotovo nije ni važno. Uopće nisu prvo važne, recimo ti si bio komunista, ovo nisi i tako dalje. Mi gledamo taj mentalni sastav koji je vladao svima nama. I svi smo mi u njega bili uključeni. Neko ovako, neko onako. On je bio laž i kad se danas on ispriča vjerno, on izgleda silno smiješno. Jer recimo to što je taj Kepec postigao, ali on je stvarno to postigao. To nije nikakva izmišljena stvar, to se dogodilo i on je dobio to i to i tako dalje. To je smiješno, ali je isto tako realno. Moram reći da kad sam recimo opisivao isti taj mentalitet u Andri i u Fukari i u Pužu, mnogi se čudili šta on sada tu nekoga plati i tako dalje.
Bog mi je svjedok da doista nisam nikog blatio. Ja ovaj spis teoretski i započinjem sa jednim poglavljem u kojem kažem da ja nisam pisao pamflet ni u Ambri, ni u Fukari. Ja sam pisao žurnalistički roman, a što to izgleda onako kako je, ja ne mogu biti odgovoran. Ja sam morao naći priču i našao sam je u Kepecu. Kad sam je našao, ja sam je morao ispričati kakva ona jest. Moram reći i to još. Vi ste vidjeli kolike su sonde spružene do centralnog komiteta, do Tita, tako da je sonda prospružena iz samog središta gdje se emanira taj mentalitet, pa do recimo krajine neke zadruge gdje se on vidi očito. Ali zapravo gdje se on? On se u centralnom komitetu stvorio. Klip kukuruza i lov na zečeve. Klip kukuruza i lov na zečeve. A vi sad mislite o čem se mi razgovaramo, jel? Kad se vidimo sljedeći put, onda ćete znati, do tada ćete vi pročitati Kepeca i onda ćete nam reći što je vama bilo najsmiješnije i koliko je ovaj roman duhovit. A zapravo, on ima smiješne elemente, međutim to je pretužno zapravo što se uplelo u naše. Da vam rečem još, krivo mi je recimo jedan kritičar u ovom Večernjaku, on je dobro, lijepo pisao to, ali onako kako rekao, dosta neodgovorno, kaže da je dosta više tih takvih priča. Znate šta, u književnostima istočne Europe, ja ne mogu to pratiti, ali ljudi koji su obavješteni o tome, oni kažu da je to zapravo tema koja je neprekidno u samom vrhu. Razotkrivanje mentalnog sklopa komunističkih zemalja. Jer to vam je takva tema recimo kao holokaust. Tema koja neprekidno traje. Ono što mi se čini, ona postaje aktuelna što zemlje u tranziciji postaju zarobljenici toga mentaliteta. Ja mislim da svaki puta kad, evo večeras i kad slušate na televiziji, ja koji sam sada to obradio, taj mentalitet, makar u jednom segmentu, ja neprekidno prepoznajem, eno vidiš, onaj izgleda kao član centralnog komiteta 46. godine. Netko tu u publici? Ne, nego tamo na televiziji. Čujte, pa ne možete, ja ne kažem da ne bi sada ovdje mi smo, hvala Bogu, stvorili demokraciju i možemo se po strankama dijeliti i mi nećemo jednostranačko jer doveli nas do gluposti i moramo se po strankama sortirati i tako dalje. Ne možete da jedan ministar neprekidno ima godinu dana došao na vlasti i ovdje govori o nekome gradnji, pa je li počelo da će biti podzemni Zagreb, da će na Savi biti hidroelektrane, pa da će ovo, pa čeka. Pa onda poslije se pretvorilo ovo, pa šta on priča? Pa tako su pričali i oni drugi. Ako možeš, sagradi to, ali ako ne možeš, onda reci, možemo sagraditi kokošinjac. Pa ćemo sagraditi kokošinjac, pa ćemo ja i kokoši. A ja mi sada pričati o nekom podzemnom Zagrebu, ko bi nama dao pare za neke podzemni Zagreb? Pa ja mislim da Kepec je baš sjeo na pravo mjesto i u pravo vrijeme, da je u pravo vrijeme napisan i u pravo vrijeme objavljen, da se nećemo tako lako riješiti tog duha, vi ste ga nazvali mentalni komunizam. Nije problem ubiti Staljina, problem je ubiti staljiniste, znate kako su govorili. Mislim da imamo sličan problem. A što se tiče ovoga, da je to trend i tema, to je točno. To je trend i tema i na ovogodišnjem Frankfurtskom sajmu knjiga najveća na svijetu su zapravo najveće književne teme bile upravo teme koje su dolazile, odnosno romani koji su dolazili iz bivših socijalističkih zemalja u kojima manje više uspješno, ali uglavnom duhovito, zapravo seciraju
vlastito odrastanje i ranu mladost u socijalizmima koji su možda bili malo i suroviji od našeg. Ne mislim da je naš bio socijalizam sa ljudskim licem, ali možda nije bio tako gadan kao u nekim drugim zemljama. Dakle, vi ste apsolutno u trend temi sa Kepecom. Mentalni komunist, kada bude objavljen kao teorijski okvir ove cijele priče, će još samo zaozbiljiti cijelu situaciju. Ja vjerujem da će roman je gotovo prodan, prvo izdanje, imamo veliki interes i za Ivanom i za Kepecom, o romanu se puno govori. Jedna od najvećih, zapravo najlaskavijih ocjena mi je bila ta, to smo na jednoj promociji čuli, da je gospođa počela čitati Kepeca u nedjelju. I onda nikako to nije moglo ostaviti, onda je nazvala u ponedjeljak ujutro, uzela se 2 dana godišnje da ga može završiti, da ga može pročitati do kraja, nije se mogla jednostavno rastati od te priče. Što bih vam još rekla o ovim knjigama? Rekla bih vam još ovo. U svim knjigama Ivana Aralice postoji i rječnik manje poznatih i nepoznatih riječi, iz jednostavnog razloga što je Aralica jedan od rijetkih recentnih hrvatskih pisaca koji ima tako bogat rječnik, tako bogat vokabular u koji ne možete, recimo neke riječi ne možete naći ni u jednom rječniku, od gazofilacijuma na ovamo. Svakoga ljeta kada Ivan ode doma u Zadar, ja ostajem u Zagrebu čitati rukopise koji trebaju izaći u jesen i onda njemu pišem pisma, dragi Ivane, šaljem mu neke svoje upitnike, između ostalog mu šaljem i riječi koje ne mogu pronaći ni u jednom rječniku. Vidite ovakvu jednu rečenicu, veli Sulejman je ušao u okol. Sad vi znate da je on ušao u neki prostor. I šta je okol? Nema ga nigdje. Nema ga ni u jednom rječniku. Onda Ivan kaže, pa naravno Mira da ga nema, od Mažuranića na ovamo ga nema. To je vojni logor. Dakle, sve one riječi koje su naši stari pisci koristili, koje imaju funkciju u književnom tekstu, Ivan je ponovno vratio u književnost, ja sam to vratila u rječnike i kompletan ovaj materijal koji ćemo napraviti u dijelima Ivana Aralice, dakle ovo rječničko, leksičko blago, će biti inkorporirano u rječnik hrvatskog jezika školskih knjiga. Tako da mislim da smo napravili smo dobar posao. Ja mislim da jesmo. Šta se vama čini? Jesmo i danas sa ovom pričom napravili dobar posao, jer smo pri kraju. To će suditi ovi koji su nas slušali. Ali ne bismo trebali zlorabiti njihovo strpljenje i naših 45 minuta, odnosno 50 minuta je privedeno kraju. Ako ima neko, Ako želite pitati Ivana nešto u formalnom ili ovom neformalnom druženju, mi ćemo se zadržati još jedno vrijeme ovdje. Hvala vam. U neformalnom druženju nećemo se zadržati, a u formalnom možemo malo. Izvolite, ako imate. Imam se uvijek razliku, uvijek se točno znaju kad su Hrvati na okupu, recimo, koji su Hrvati, koji su Englezi, Amerikanci ili Francuzi. Nakon bilo kakve tribine, predstavljanja, imate nekakvo pitanje, onda 20 ljudi dignu ruke, onih 5 su Hrvati. Hrvati nikad nemaju ništa za pitati. Mi imamo jedan problem zapravo jer mislimo da odnosno, kako su mene učili u anglosaksonskom svijetu, da zapravo ako ništa ne pitate, to znači A, da niste slušali, da ništa niste čuli, i B, zapravo da vas to ne zanima. Pitajte nas bilo šta, samo nas pitajte. Ma ne more. Jedno pitanje mora biti, ima tu mladog svijeta, studenta, vjerojatno su ovo studenti sa faksa iz gimnazije. Ili imate za državnu maturu Aralicu? Što je u državnoj maturi? Kako nemate Aralicu na državnoj? Evo, imamo jedno pitanje, izvolite. Gospodine Aralice, Dinko Zetić. Znate što me interesira? Odzvanja mi stalno na početku vaše priče, rekli ste da ste 13,5 godina pristupili Narodno-oslobodilačkom pokretu. Da ste imali odgoj kršćanski, onda ste se susreli sa nečim što je sasvim suprotno. Da vam se javio diskurs
u vašim mislima, djelovanju i tako dalje, i da ste tek sada spremni da to stavite, koliko sam vas razumio, da ste tek sada spremni da to stavite u književno djelo. Tako sam vas ja hvalio. Što je to, znači, govorili smo o nekim padovima i usponima, padovima i usponima, i to mi nije jasno. Ne, ovako, ove prve dijelove vašega pitanja ste točno reproducirali, ali niste ovaj zadnji, a to je da nije tek sada. Ne tek sada, nego rekao sam već u formativnom periodu. A čovjekov formativni period, to su 13. 14. i ranije one godine, je moralo doći do konflikta. Jedan je sadržaj drugoga pitao, jedan je s drugim korespondirao. Nije se moglo ostati bez upitnosti. I onda ta upitnost rađala je kritični stav prema tom sistemu od početaka. I tako sam onda imao čitav niz peripetija, ali to ne bi sada mogao. To morali pročitati život nastanjen sjenama, pa biste vidjeli tamo na 1000 stranica to na dugo se ispisuje. Dakle, ono prvo stoji, a ovo drugo da je tek sad, nije tek sad, nego je čak odmah na samome početku. Sjajno, ispunili smo formu prvog pitanja. Hvala vam puno što ste večeras došli čuti nas i vidjeti nas. Hvala lijepa. Mjesto svjedačke knjige ide dalje. Ja se zahvaljujem Ivanu i Miroslavi, uistinu je lijepo izlaganje. I evo, ja bih samo rekao, naime, Ivane, večera se samo potvrdili, dakle, nije u pitanju starenje, već podmlađivanje kadrova. Tako da očekivam od Ivana, kao što je Goethe stvarao najbolje dijelo svoje Fausta, završavao 80. koje godine, da će Ivan još puno toga napraviti i da će odgonetiti taj komunistički mentalitet, a toga treba puno još pisati. Hvala lijepo. Nećemo tražiti da sam neću Nisam da je Mi se poznamo. Vi vrste, on će me prikrijeti. On je uvijek smeta u životu. Ali moramo prije pitati. I onda kako je zvala, osobno poznavali Žika Poševića. Osobno poznavali
Ti si prepoznao. Ja kad je prepoznao. Svako zlo za neko dobro, znate? Hvala vam puno.